A to što Zagreb gubi novac, što nema investicija, što se mora osloniti na pomoć vlade da mu napuni proračun, što su mu vodovodne, toplovodne i ostale cijevi izgledaju kao švicarski sir, to što tone u smeću, što nema dovoljno vrtića, što slobodno nastavite niz svega što u Zagrebu treba napraviti, čega u Zagrebu nema, to za SDP gotovce nema veze. Prioriteti se moraju znati, pa je tako najbitnije imenovati trg po maršalu i boriti se za ideje i ideologije. No, mi za ideje i ideologije s kraja 19. stoljeća nemamo previše vremena, pa prelazimo na razgovor s našim današnjim gostom, načelnikom male, ali perspektivne općine koji unatoč pandemiji, birokraciji, administraciji i svemu ostalom uspio privući veliki broj investicija na kojima bi mu pozavidjele neke mnogo veće općine, pa i gradovi. S nama je danas načelnik općine Križ, Marko Magdić. Dobar dan i dobrodošao. Hvala lijepo, dobar dan vama i gledateljima vaše televizije. Koliko sam ja razumio, vi ste u kratkom vremenskom roku, evo od, dakle, od izbora, lokalnih izbora, 6 mjeseci, uspjeli privući 500 milijuna kuna investicija. Kako to? Kako ste to uspjeli? Pa evo da budem malo poštenije, dakle, ja već obnašam treći mandat po redu u svojoj općini kao načelnik općine Križ. Tako da je to nekakav kontinuitet u svakom slučaju. Međutim, da, onaj sad pravi, prava špica, da tako nazovemo, je slijedila, dakle, unazad godinu i pol dana kad smo zaista prionuli poslu na način da revitaliziramo našu poduzetničku zonu. Pa evo, možemo reći, dakle, da u jednu malu općinu, kao što ste naveli uvodno, dakle, se slijeva otprilike preko 500 milijuna kuna investicije, ili točnije, ako ćemo pobrojiti sve ono što je trenutno u tijeku, možemo otprilike navesti da je to nekakvih 900 milijuna kuna investicija. Opa, nije mala stvar. Nije mala stvar. Koliko stanovnika ima općina? Malo manje od 7000. Malo manje od 7000. Dakle, rekli smo sad, tu ste već treći mandat, ali čime ste najviše zadovoljni? Što je to u općini Križ, čime ste baš vi najviše zadovoljni? Pa, mi smo općina koja je na rubnom dijelu, istočnom dijelu Zagrebačke županije, dakle, 5. indeks razvijenosti, dakle, malo manje što smo rekli, 7000 stanovnika, 16 naselja, ukupno koliko broji. Pa ono što smo zadovoljni, mi smo ruralni kraj, dakle, kao takva sredina, nedaleko možemo reći od grada Zagreba. Ovoga smo sredina koja obiluje, dakle, i poljoprivredom, dakle, obiluje i s malim i srednjim poduzetništvom, obiluje velikom tradicijom u segmentu civilnog društva, dakle, i komunalne infrastrukture, naravno, posla je uvijek i izazova puno, ali u svakom slučaju trudimo se, dakle, podizati tu stepenicu i ljestvicu svaki mandat ili svake godine sve više, korak po korak. Pa evo, sad možemo reći da kruna toga su upravo investicije kojima smo pričali, što definitivno ide u prilog nekakvim dugoročnim gospodarskim i demografskim trendovima kojima se mi nadamo s obzirom na sve okolnosti kojima nismo ni mi izuzeti ako govorimo o trendovima koji su negativno prije svega iseljavanju stanovništva, ali naravno ponosimo se svemu onom što ruralni kraj kao što to općina Križ čini i ima. Vi nemate problema s ovim imenovanjima ulica po maršalima, generalima i tako. Vi se bavite baš investicijama. Mi se bavimo investicijama i od toga od čega će kvalitete ljudi, života, tako je, standardno građana, dakle, ono čega će ljudi živjeti, prije svega naslonjene investiciju. Mi smo općina koja nije toliko, dakle, detaljno, niti smo imamo potrebe baviti se s takvim problemima. Mi se doista bavimo stvarima što se tiče egzistencije samih ljudi i konačnici kako zadržati postojeće stanovništvo, tu prije svega mislim na mlade. Recite mi, neki bitni sad infrastrukturni planovi koje namjeravate odraditi do kraja mandata, ne mogu reći kraja godine, već smo tu. Pa gledajte, dakle, svaka općina manje više se bavi istim problemima, dakle, to su nekakve komunalne teme, prije svega oko vodoopskrbe i odvodnje, dakle, oko asfaltiranja cesta, oko uređenja nekakvih društvenih domova, oko vođenja briga, dakle, oko predškolskog, školskog standarda za one najmlađe, pa do onih sfera, dakle i zrelije dobi. U svakom slučaju, mi smo, kao što se to popularno kaže, komunalni načelnici ili direktori, a to je da se doista ne bavimo ideološkim previše temama, nego se bavimo doista sa ljudima s kojima živimo zajedno. Većina, koliko sam ja shvatio, većina stanovnika vaše općine bavi se poljoprivredom. Da. Kakvi su planovi za, recimo, za neko drugo gospodarstvo, malo i srednje poduzetništvo, što spomenuli ste upravo? Pa uglavnom, što se tiče poduzetništva i gospodarstva, tu prevladava to malo i srednje poduzetništvo. Uglavnom se radi o nekakvim uslužnim djelatnostima i nešto proizvođačke djelatnosti. Poljoprivreda je značajna grana u našoj općini. Možemo reći da smo posljednje 3 godine podijelili preko 1.500.000 kuna potpore subvencije u poljoprivredi kako bi stvorili na neki način i dodanu vrijednost.
ali kako bi podigli tu poljoprivredu na neku malo višu razinu. Dosta obilo je i nekih OPG-ova koji se bave i proizvodnjom i prerađevinama i tako dalje, tako da je to za nas značajna grana i to su nekakvi planovi za dalje. Što se tiče izvora sredstava, moram tu spomenuti europske fondove kojim su dosta agilni. I tu spada i ovih 900 milijuna kuna koje ste spomenuli, ili su to direktne investicije? To su direktne investicije samih investitora, dakle ukupno 3 investicije, jedna je otprilike pola milijarde kuna, dok ovih preostalih nešto se radi od 5 milijuna, nešto oko 10 milijuna eura vrijednosti. To su onako sitne. da, ili srednje, kako podoživi, ali u svakom slučaju, evo, ključ i fokus će biti u dugoročnom periodu na zadržavanju postojećeg stanovništva, na podizanju prihoda proračuna, dakle, i na osiguravanje posla za sve one koji su stanovništvo, dakle, općine Križa. Sad svi slažu proračun, planiraju godinu unaprijed, vi imate sve sređeno pod kontrolom. Mi smo proračun donijeli, volimo to donijeti početkom 12. mjeseca, pa tako i naš od 47 milijuna koliko je donesen. Je proračun za narednu godinu sa svom onom projekcijom 23. i 24. Proračun je zapravo kontinuitet ulaganja, raste svake godine, poprilično je realan. Svake godine gradimo taj nekakav iskorak prema potrebama na terenu, prema željama građana, ali i svemu ono što mi smatramo kao izvršna vlast da bi trebalo činiti novu vrijednost. Kakve su veze sa Zagrebom? Recimo javni prijevoz i slično. Općina je na rubnom dijelu, kao što ste rekli, županije, Zagrebačke županije, ali treba negdje oko pola sata vožnje do Zagreba. Tako je, nekih pola sata, 35 minuta. Dakle, općina Križ ima izlaz na autoput, što nam daje veliku prednost u odnosu na sve ostale sredine. Prije svega, dakle, mi smo dosta vezani za grad Zagreb, jer jedan dio ljudi i radi u samom gradu Zagrebu, naravno studira, kao i moja malenkost koja je studij ovdje obavila na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Tako da u svakom slučaju mi smo vezani za Zagreb. Postoje li neki planovi možda da se taj veza poboljša, da se to... Pa ovako, znači, s obzirom na izlaz na autoput, dakle, prometno smo povezani tim tranzitnim pravcom prometnim. Ono što je za nas ključno je ta željeznica, dakle, u najavi od strane države je ta dvokolosječna pruga koja bi trebala, nadamo se, krenuti 2023. godine. Sa ciljem krajnjim, dakle, da se poveže i gospodarstvo, ali i stanovništvo sa gradom Zagrebom, ako pričamo o njemu. I na taj način bi dobili brzinu vlakova koja bi isto tako otprilike trebala, dakle, dovesti do posljedice da imamo pola sata do Zagreba vlakom i na taj način imati bolju povezanost. Kad pričamo... To onda otvara i mogućnost doseljavanja uopće. Pa prije svega, dakle, to su nekakvi planovi ovoga dugoročno gdje mi isto tako pokušavamo i pokušat ćemo i nastoje, dakle, da jedan dio slijedi, kao što je u zapadnoj Europi trend, a vjerujem da će doći i kod nas, a to je da jedan dio građana grada Zagreba, dakle, sa svojim obiteljima prepozna prilike u ovakvim manjim sredinama kao što je to općina Križ i da nađe tamo, kao što se kaže, svoje mjesto pod suncem, dakle, prije svega u stanovanju, a onda možda u konačnici sa ovakvim nastojanjima, dakle, i sa zapošljavanjem. A to onda otvara, osim dolaska, doseljavanja, to otvara možda i turizmu nešto, neke nove prilike. U svakom slučaju, što se tiče turizma, dakle, mi smo sredina koja se sad bazira manje više na sve manifestacije gdje privlači ljude iz većih urbanih sredina. Što se tiče nekih većih turističkih infrastrukturalnih lokaliteta ili promocije, za sad je to još na stand-by-u. Imamo jedno arheološko nalazište na kojem radimo, pa je to dugoročni projekt gdje bi trebali imati gospodarsko-turističko-edukativni, dakle, centar, ali o tome vjerujem da ćemo ovoga imati još prilike pričati. Hvala vam lijepo. Lijepo je čuti tako fine vijesti iz male općine. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama.